Drago biti ovdje u Splitu. Došla sam kako bih podržala našeg kandidata Davora Matijevića i njegove kandidate za zamjenika, odnosno zamjenicu, Dina Sinopčića i Suzanu Piacun u predstojećoj utrci za mandat gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika ovdje u Splitu. Kako i sami znate, jedna od okosnica programa i opredjeljenja SDP-a je transparentnost proračuna, ali potpuna transparentnost, ne onako kako se plasira od strane HDZ-a i njihovih žetona, nego upravo onakva transparentnost kakvu SDP-ovi načelnici i gradonačelnici, pa i ja osobno u Omišlju, provodimo već neko vrijeme. Dakle, nama nisu trebale zakonske obveze koje je sada HDZ uveo, ali nekako se nevoljko opredjeljuje da ih i primijeni, jer vi znate da je ministar Marić dužan do 30.6. dati naputak po kojem će gradovi i općine uvesti tu transparentnost i čini se po njihovom otezanju da nekako se ne mogu dogovoriti sa svojim HDZ-ovim načelnicima i gradonačelnicima da se zaista u to krene. Pozdravljam vas sve ovdje, pozdravljam građanke i građane Splita, posebno pozdravljam sve obožavatelje s Tindera koji će ovom prigodom dobiti našu sliku. I na poziv naših drugarica i drugova iz Splita došli smo im pružiti podršku u ovoj bitci. Ovo je bitka zapravo za grad. I mi smo razgovarali o onom što je za grad zapravo ljudi, što se za grad bitka. To su ljudi koji u gradu rade. Mi socijaldemokrati brinemo za ljude. A nama su za ovakav veliki grad, a Split je vjerovatno preko ljeta naš najveći hrvatski grad, nama su zapravo najbitniji oni kvalitetni ljudi koji će omogućiti da tijekom cijele sezone grad Split građanima Splita pruža najbolju uslugu, a i da svima našim gostima ovdje u ovom gradu, da bi se osjećali kao kod kuće, imamo ljude koji će tu biti i adekvatno plaćeni i honorirani za naš rad, a također oni koji nisu sposobni obavljati rad u gradskoj upravi, u gradskim službama, na način kako se to od ovako velikog i važnog grada očekuje, da na neki način oni budu zbrinuti i da ne budu neko ko će biti na teret ovog grada. O tome smo razgovarali i nekako dogovorili smo se da i lista i kandidat za gradonačelnika i njegovi najbliži suradnici i sada, ali i nakon ovih izbora, surađujemo na tome da i od Zagreba i od Splita napravimo još veće gradove, borimo se za urbano i borimo se za pobjedu socijaldemokracije. Ja bih još samo nadovezao ono što smatram da bi bilo ključno u narednom periodu također implementirati kroz rad gradske uprave, to je participativno budžetiranje. To ono čemu je moj kolega i prijatelj Ante Birić u Trogiru proveo, to je da je 2% proračuna se upravo prepusti našim sugrađanima da oni sami biraju na koje projekte će se ulagati novac od strane gradske vlasti. To je ono što sam ja napravio na referendumu sada kad sam imao u svom Kotaru na Blatinama. Imali smo dva pitanja. Prvo je bilo regulacija Šimićeve, a drugo je pitanje bilo da sami sugrađani, moji susjedi, da odluče koja će biti iduća investicija od strane vijeća Kotara. Upravo to treba i grad Split raditi. 2% što je iznos od nekih 3,5 miliona kuna godišnje, mislim da to nije na proračunu, 1,7 milijardi kuna, mislim da si možemo priuštiti nekakva takva sredstva, da upravo ih pitamo i čak uz pomoć online referenduma, kao što sam organizirao to ja, ne moramo imati fizički, da mora izlaziti svaki put na, ajmo reći, glasat u prostorije Kotara ili neke druge prostorije, nego možemo uz pomoć aplikacija vrlo jednostavno ih uključiti i prepustiti da sami odlučuju na koji način će se trošiti njihova sredstva i u koju sredstvu.